Dobar dan. Danas ću snimak snimiti o imenima radosti. Malo opširnije i navest ću dosta primjeraka imena radosti. Korijensko ime koje u sebi ima radost je rad, koje danas nije živuće ime. Najbliže njemu su imena rada, žensko, ona, radost, to je značenje imena rada, te rade, neka je radostan, to je izvorno značenje imena rade, i rado, onaj koji obitava u radosti, to jeste živi u veselju i radosti. U prošlosti je bilo mnogo imena sa korijenom rad, to jeste imena koje u sebi su nosila značenje radosti. Radak je jedno od njih. Radan. Ta imena danas tvore prezimena Radaković, Radanović. Onda Radašin, koje je još uvijek živo u nekim predjelima, te ime Radekam, koje danas postoji samo kao prezime Radekić, zatim Raden ili Radenkom, koja su još uvijek u nekom obliku, odnosno u nekoj mjeri živuća imena, Radetam, koje tvori danas prezime Radetić. Radibrat, veselo se raduje bratu svome. To je izvorno značenje imena Radibrat. Radivoj te Radivojem su također imena koja postoje i dan danas u nekom svom obliku, to jeste u nekoj svojoj mjeri. Radin, jedini koji je radostan, to govori da je bio jedino veselo dijete kada je rođeno. Radina ili Radina, zavisno na da li se misli na muško ime, onda je Radina. Danas nije više živuće, ali žensko ime Radina još postoji u nekoj svojoj mjeri. Neka je prva vesela. To je izvorno značenje imena. To jeste ona prva koja je vesela. Radisav, i dan danas živuće ime. Radić više ne postoji kao živuće ime, nego samo kao prezime Radić. Radica još uvijek postoji u nekoj svojoj mjeri kao žensko ime. Radić još uvijek postoji u nekoj svojoj mjeri kao muško živuće ime. Radiša još uvijek živo i u većoj mjeri postoji kao živuće ime. Radmilo i Radmila također postoje kao živuća imena. Radmilo, veselo, umiljato se radujem. Radovan, također živuće ime. Radojica i Radojica u nekoj mjeri postoje kao živuća imena, te Radojem još uvijek živuće ime. S ovim čitanjem niza imena sam želio reći nešto o
tvorbi imena sa korijenom rad, to jeste imena radosti, veselja, koja su, kao što vidite, prilično zastupljena bila u bogatom srpskom imenoslovlju, sa bogato razvijenim nastavcima u kome svaki nastavak čini drugo značenje imena, koje ima isti korijen, rad, radost. Da se ne miješa rad kao vrsta rada, u smislu da neko nešto radi ili dijela. Ovdje se ne misli na to, zato što korijen rad se u ovom smislu odnosi na radost i na veselje. Drugi korijen, odnosno drugi korijeni su zastupljeni kada je u pitanju nešto što se dijela, to jeste radi, ne radujem, kao na primjer neka druga imena sa drugim korijenima i drugim nastavcima. Do sljedećeg snimka. Zbogom!